Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo. Međunarodni je dan borbe protiv nasilja nad ženama. Ovim povodom predsjednik vlade Andrej Plenković objavio je da vlada Republike Hrvatske izmjenama niza zakona osnažuje položaj žrtve nasilja, podiže kazne za počinitelje i uvodi kazneno djelo femicida. Slavonski svinjogojci i ratari predvođeni stožerom za obranu hrvatskog sela i sindikata zaposlenih u poljoprivredi Slavonije Baranje već četvrti dan blokiraju granične prijelaze. Za sutra najavljuju još veći broj prosvjednika, ali i podršku ljudi iz Zagreba, kao i otvaranje novih punktova. Iz sektora poljoprivrede ne dolaze dobre vijesti, ali dolaze iz gospodarstva i to Vinkovačkog, čime se gradska uprava pohvalila u priopćenju za javnost. Kako su naveli, Vinkovačko gospodarstvo u posljednjih 6 godina bilježi snažan rast s rekordnim ostvarenjima u 2021. i 2022. godini. U tijeku je Movember, mjesec zaštite zdravlja muškaraca, a obilježava se i u Vinkovcima, gdje je po prvi puta održana humanitarna akcija Bradata aukcija, pokrenuta u Splitu. Međunarodni je dan borbe protiv nasilja nad ženama. Ovim povodom predsjednik vlade Andrej Plenković objavio je da vlada Republike Hrvatske izmjenama niza zakona osnažuje položaj žrtve nasilja, podiže kazne za počinitelje i uvodi kazneno djelo femicida. Šaljemo poruku da je nasilje nad ženama kao i nasilje nad djecom i u obitelji neprihvatljivo, poručio premijer, a izdvojio je i Nacionalni pozivni centar za žrtve kaznenih djela i prekršaja, odnosno besplatan i standardizirani broj za žrtve 116006, čija je linija dostupna žrtvama i svjedocima od 0 do 24 sata. A jučer je održan i sastanak županijskog tima Vukovarsko-srijemske županije za sprječavanje i borbu protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, s kojeg je poručeno: najnoviji statistički podaci prema MUP-u Republike Hrvatske ukazuju da sprječavanje i borba protiv nasilja nad ženama mora biti prioritet svima nama, jer su, uspoređujući prvih 10 mjeseci prošle godine i prvih 10 mjeseci ove godine, najučestalija kaznena djela počinjena na štetu bliskih osoba u porastu. Između ostalog, prošle godine evidentirana su 1083 kaznena djela protiv života i tijela koje se odnose na tjelesne ozljede. 283 žrtve bile su osobe muškog spola, a 804 ženskog spola, dok su ove godine evidentirana 1362 djela, od čega su 399 žrtava muškarci, a 963 žene. Jedini pad broja slučajeva zabilježen je kod kaznenih djela protiv života i tijela, ubojstvo i teško ubojstvo. Prošle godine evidentirano je 19 slučajeva, od toga je 7 žrtava bilo muškog spola, a 12 ženskog, dok je ove godine zabilježeno ukupno 11 slučajeva, od čega je 6 žrtava muškog spola te 5 žrtava ženskog spola. Slavonski svinjogojci i ratari predvođeni stožerom za obranu hrvatskog sela i sindikata zaposlenih u poljoprivredi Slavonije i Baranje već četvrti dan blokiraju granične prijelaze u Županji i Tovarniku te granični prijelaz Slavonski Šamac, a okupljeni su i na punktu u Potnjanima u Osječko-baranjskoj županiji. Za sutra najavljuju još veći broj prosvjednika, ali i podršku ljudi iz Zagreba, kao i otvaranje novih punktova. Iako ih je jučer ministrica poljoprivrede Marija Vučković zaobišla, te sastanak s poljoprivrednom komorom održala u Iloku, a premijer Plenković im poručio da neće pristati na ucjene, prosvjednici ne odustaju od svojih zahtjeva i dok ne budu ispunjeni svi, poručuju, neće odstupiti ni milimetra. Zima i hladnoća im ne smetaju, a osim sadašnjih blokada prometnica i graničnih prijelaza diljem Slavonije i Baranje, najavljuju i nove punktove. Ne, nismo mijenjali naše zahtjeve su identični,
što kaže, eto unazad mjesec dana i znači nemamo tu šta mi dodavati. Prozivke kako je cijeli prosvjed ispolitiziran od strane Domovinskog pokreta, Hrvatskih suverenista i Mosta, seljaci odbacuju. Kažu nisu oni ni u jednoj stranci, a i oni koji jesu dolaze iz HDZ-a jednako kao i iz drugih političkih opcija. Nije niko ovdje, siguran sam, u stranci, znači zajedno sa njima kao i 90-91. kad smo uzeli oružje za Hrvatsku. A nažalost, evo ljudi sad opet moraju demonstrirati, sam što se sad prozivaju kao negativci. Na pitanje kako objašnjava reakcije ministrice Vučković i premijera Plenkovića na prosvjed seljaka i činjenicu da seljake već danima ignoriraju, kaže. Zato što su političari koji su izabrani na izborima shvatili da oni služe svojoj svrsi, a ne narodu. Tu je problem. Otkriva i kako on sam ima 9 zdravih svinja koje uzgaja za vlastite potrebe, a ne smije ih klati. Na pitanje je hoće li on 31. studenog, kako je najavljeno od strane prosvjednika, ipak to učiniti unatoč zabrani, kaže. Pa najvjerojatnije da će biti tako, da. Jer kaže, svinje koje pređu određenu kilažu nisu rentabilne. Jedu hranu, a više nema masa i ljudi gube, doslovno gube na vrijednosti. Dodaje i kako misli da će odmicanjem vremena prosvjed biti sve masovniji. Jer koliko vidim da javnost podržava ljude, jer ovo su sve normalni ljudi koji traže sam svoje prava. Pa oduzeli su pravo, evo, ljudima ulaze u dvorište, ponašaju se slobodno, mogu reći, kao drumski razbojnici. Gledam kod komšije kad su odvozili svinje, znači nikakva dezinfekcija, taj kamion je išao iz dvorišta u dvorište, dan prije bio u drugom mjestu. Pa tvrdi nije ni čudo da se bolest širi i baš zato iz stožera apeliraju na vladu da se dopusti klanje zdravih životinja. Ovdje je bitno da mi jednostavno, da nam se dozvoli prometovanje zdravim svinjama, da nam se dozvole tradicionalne svinjokolje na selima, gdje se to radi na način da želimo jedan veliki dio svinja koje su zdrave prodati onima kojima su pobijene, da se napravi ta tradicionalna svinjokolja, jer smo samo na takav način zaštitili naše svinje zdrave, zbrinuli ih, ljudi neće biti gladni i više ne postoji mogućnost da se te svinje zaraze. Na tvrdnje vladajući kako je riječ o tek malom broju seljaka, vođa prosvjednika Pokrovac odgovara. Ako ministrica ili premijer to ne vjeruje, pa neka dođu lijepo zajedno, ruku uz ruku, ispod ruke, pa nek prošetaj po tim punktovima, pa nek vidi o kome se to radi, da li se to radi o politici ljudi ili se to radi o ljudima koji žive od ratarstva, od stočarstva i od svinjogojstva. Pokrovac je poručio i da povećanje otkupne cijene za euro, koje je jučer predložila ministrica Vučković, nije dovoljno, te da očekuju povećanje od barem 4 do 5 eura po kilogramu. Ustrajava u tvrdnjama da se od prosvjeda neće odustati sve do ispunjenja zahtjeva, a najavio je širenje punktova na Bjelovarsko-Bilogorsku županiju, ali i povećanje broja prosvjednika u danima koji slijede. I dok iz sektora poljoprivrede ne dolaze dobre vijesti, dolaze iz gospodarstva i to Vinkovačkog, čime se gradska uprava pohvalila u priopćenju za javnost. Kako su naveli, Vinkovačko gospodarstvo u posljednjih 6 godina bilježi snažan rast s rekordnim ostvarenjima u 2021. i 2022. godini. Primjerice, u prošloj godini vinkovačke tvrtke premašile su 6,39 milijardi kuna prihoda uz stalan rast dobiti i broja zaposlenih. Trenutno nema razloga da se takvi trendovi ne nastave, naročito ako se u obzir uzme činjenica da je u Vinkovcima izjednačen prošlogodišnji rekord kada je u pitanju broj novih poduzetnika koji su koristili potpore grada. Zahvaljujući mjeri 2, novi poduzetnik, kojom se potiče samostalno pokretanje tvrtki i obrta, ukupno je tijekom 2023. godine 46 Vinkovčana dobilo potporu za ulazak u poduzetničke vode. Putem ove mjere poduzetnici početnici ostvarili su pravo na iznos od 1000 eura, a iz grada najavljuju da će već s prvim danima 2024. godine raspisati novi javni poziv na koji će se moći javiti svi poslovni subjekti osnovani najranije u razdoblju od 12 mjeseci koji prethode danu objave novog javnog poziva pod uvjetom da nisu koristili sredstva iz ovogodišnjeg javnog poziva.
U Osijeku je svečano obilježena 25. obljetnica osnutka Medicinskog fakulteta pri Osječkom sveučilištu Josipa Jurija Strossmayera, ali i 45 godina postojanja studija medicine u Osijeku, koji je do početka samostalnog djelovanja funkcionirao kao dio Zagrebačkog sveučilišta. Obljetnici su nazočili eminentni hrvatski liječnici te brojni ugledni gosti iz političkog i društvenog života Hrvatske. Inače, od osnutka do danas na Medicinskom fakultetu u Osijeku liječničku diplomu steklo je 1500 liječnika. Medicinski fakultet u Osijeku proslavio je 25 godina postojanja, no medicina u tom gradu studira se još od 1979. godine. Ali smo nakon 20 godina stasali u nastavnim kadrovima i u našim ekipiranjima da možemo osnovati samostalni fakultet koji je osnovan 1998. godine. Od tada pa sve do danas na Medicinskom fakultetu u Osijeku liječničku diplomu steklo je preko 1500 mladih liječnika, dakle oko 60 godišnje. Naravno da je to doprinijelo ukupnoj razini medicinske izobrazbe ovog dijela naše domovine i da sada Osječani i ljudi iz 5 županija istoka Hrvatske mogu studirati medicinu i u Osijeku i da ne moraju ići u Zagreb. Bez postojanja klinika, dodaje, Osječka bolnica nikada ne bi mogla dobiti status KBC-a, pa je i za taj status zaslužan suport Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. A otkad smo samostalni KBC, koji je naša najveća nastavna baza, mi smo u stvari napravili ono što smo željeli. Da imamo naš medicinski fakultet i jedan veliki KBC gdje naši studenti bez problema mogu steći svu medicinsku izobrazbu. A to je bitno, jer ako liječnik najviše 5 godina ne prati struku, kaže Mihaljević, više nije u toku s najnovijim spoznajama medicine. Prema tome, mi smo osuđeni na cjeloživotno obrazovanje i učenje, sve za dobrobit naših pacijenata i da koristimo recentne metode u liječenju naših bolesnika. Osječko-baranjski župan Mato Lukić poručuje, ovo je velika obljetnica fakulteta koji izvrsno surađuje s Osječko-baranjskom županijom i kojemu županija u skladu sa svojim mogućnostima pomaže u radu i napredovanju. Ono što je posebno važno za Osječko-baranjsku županiju je što fakultet na godišnjoj razini oko 60 doktora medicine stavlja na tržište rada. To je jamac sigurnosti naše županije, naših stanovnika. Dodao je kako je to ujedno i garancija kako Osječko-baranjska županija u vremenima u kojima je prisutan velik odljev liječnika prema zapadnoj Europi neće ostati bez kvalitetnih doktora. A na problematiku odljeva liječnika osvrnuo se i dekan Osječkog medicinskog fakulteta. Kad smo ušli u Europsku uniju, to je bilo za očekivati da će određen broj naših kadrova i liječnika otići u zemlje Europske unije gdje su bolji uvjeti, bolje su im plaće. No, tvrdi Mihaljević, u zadnje vrijeme taj se trend smanjio, a neki se liječnici i vraćaju, jer uvjete poput onih europskih uskoro će imati i u Hrvatskoj. Prodekanica Medicinskog fakulteta u Osijeku kaže, od osnutka fakulteta do danas, broj studenata koji se upisuju na fakultet narastao je sa 50 na preko 1000 po godini. I to uključuje vrlo širok dijapazon studijskih programa od preddiplomske prema diplomskoj integriranoj nastavi, a također i studente doktorskog studija. A to u praksi znači da? Trenutno upisujemo studente na programe od preddiplomskog medicinsko-laboratorijske dijagnostike, diplomski studij medicinsko-laboratorijske dijagnostike, integrirani preddiplomski diplomski studij medicina, zatim medicina na njemačkom jeziku. Najnovije program koji smo počeli ove godine je integrirani studij farmacije koji radimo u suradnji sa Prehrambeno-tehnološkim fakultetom u Osijeku, te imamo doktorski studij biomedicina i zdravstvo. Ustvrdila je i kako se KBC Osijek do stupnja na kojem jest razvio i zahvaljujući svojoj suradnji s Osječkim medicinskim fakultetom koji mu osigurava priljev novih liječničkih kadrova. A prodekaničine riječi potvrdio je i ravnatelj KBC Osijek, koji kaže da nije fakulteta u Osijeku. KBC Osijek nije bio KBC Osijek, bila bi opća bolnica. Znači, mi smo dvije ustanove koje su međusobno isprepletene, povezane i surađujemo svaki dan. Dodao je i kako su kliničari zaposleni u KBC-u, uglavnom istovremeno i djelatnici medicinskog fakulteta. Istaknuo je i kako trenutno KBC nema problema s manjkom kadrova, te da većinu nastave na fakultetu studentima drže baš osječki kliničari, a ne vanjski suradnici.
I u nastavku dnevnika ostajemo kod tema vezanih uz medicinu, zdravstvo i zdravlje. U tijeku je novembar mjesec zaštite zdravlja muškaraca, a obilježava se i u Vinkovcima gdje je održana humanitarna akcija Bradata aukcija. Cilj ove akcije bio je potaknuti muškarce da obriju svoje brade i u svoje prijatelje i poznanike osiguraju donacije za Ligu protiv raka Vinkovci. Dvodnevni program započeo je stručnim predavanjem o raku prostate koje je upriličeno u prostorijama Vinkovačkog ogranka Matice Hrvatske. Rak prostate drugi je najčešći oblik raka kod muškaraca u Hrvatskoj, koja je među 10 zemalja Evropske unije s najvišom stopom smrtnosti od ove bolesti. Postotak, odnosno udio oboljevanja od raka prostate se kreće kao i u ostatku Hrvatske. Znači, to je jedan od najučestalijih karcinoma koje pogađa muškarce uz rak dišnog sustava i rak debelog crijeva. Bilježi najvišu incidenciju po pojavnosti svake godine. Najčešće se javlja kod muškaraca starijih dobnih skupina iznad 50. godine, dok recimo rak testisa se češće javlja kod mladih muškaraca i ima svoj maksimum pojavljivanja u dobi između 30. i 39. godine. Koji su simptomi i znaci raka prostate, ali i raka testisa? Na ova, ali i pitanja vezana uz dijagnostiku i metode liječenja, odgovore je na predavanju priličenom u Vinkovačkom ogranku Matice Hrvatske dala urologinja Višnja Lanc Damjanović. Što se tiče testisa, tu se najčešće pacijenti primijete nekakvu izraslinu na testisu, neku asimetriju, kvržicu ili tako nešto. Većina tih stvari koje pacijenti primijete, zbog čega nam dolaze, su dobročudne, ali važno je i da na vrijeme dođu bez straha i zbog onog manjeg udjela onih zloćudnih bolesti. Što se tiče karcinoma prostate, prvi simptomi su kao i kod dobročnog povećanja prostate problemi s mokrenjem u vidu otežanog mokrenja, nepotpunog izmokravanja, slabijeg mlaza, učestalog noćnog mokrenja i tako. Kao i kod ostalih posebice malignih bolesti, iznimno je važno prepoznati rane simptome oboljenja. Cilj je osvijestiti nekakve rane simptome na koje trebaju pacijenti obratiti pažnju da bi se javili čim prije dok su mogućnosti liječenja, bolje liječenje uspješnije. Isto tako i objasniti ljudima da te nekakve dijagnoze koje ih plaše, dijagnoze malignih bolesti, nisu uvijek tako beznadne kao što se ljudi često boje. Ipak dobra vijest je što je uspješnost liječenja sve veća, ističe doktorica Lanc Damjanović. U svim stadijima bolesti. Sada je i onkološko liječenje uznapredovalo, tako da naravno što se prije čovjek javi, rezultati su bolji, ali i u kasnim fazama sada su mogućnosti sve bolje. Potporu Bradatoj aukciji, u okviru koje je održano i ovo iznimno važno predavanje, dao je i vinkovački gradonačelnik. Danas jesmo ovdje i podržati i predavanje, ali generalno cijelu akciju i svijest koja mora biti upućena prema svim muškarcima, da ta prevencija i pregled i sve ono što treba napraviti na vrijeme nema cijenu, jer kasnije se možemo samo kazati što nismo krenuli na vrijeme u tom smjeru. Zato puna potpora organizatorima, svima onima koji sudjeluju. Inače, akcija Bradata aukcija pokrenuta je u Splitu prije 7 godina zahvaljujući Siniši Šunjiću i Marku Sučiću, a u Vinkovcima se održava po prvi puta zahvaljujući Krešimiru Španiću. Kako ističu organizatori, cilj je akciju proširiti na cijelu Hrvatsku, što će najavljuju nastojati već sljedeće godine. Naša ekipa danas je obišla i mnogim građanima i dalje kad je kupovina namirnica u pitanju nezaobilaznu jutarnju subotnju destinaciju Vinkovačku tržnicu. Evo što su zabilježili. Hladno vrijeme i niske temperature obradovale su jutros prodavače meda na Vinkovačkoj tržnici. Kažu, zima je vrijeme kad njihovi pčelinji proizvodi najbolje idu. Već s proljeća se osjeti pad prodaje. Ovo je period kad je nama sezona, kad svi posežu za zdravljem, za našim pripravcima. Sve imamo, i propolis, i imunobombe. Ali i poneki tradicionalan savjet, poput onih koji je proizvod najbolji za koju boljku i tegobu. Uglavnom pitaju za proizvode od pčela ovako pojedinačno, jel? Šta za čega, šta bi pomoglo za ovo, šta za ono. Evo, mi ih obavijestimo, damo im na znanja, sad koliko oni to primjenjuju, od njih ovisi.
Za nju zime i bolesti nema. Slojevito i toplo odjevena spremna je cijelo jutro provesti na štandu. Nije, kaže, htjela na zatvoreni dio tržnice. Tamo nema kupaca. Kod nas je navika uglavnom da se dođe, da se popriča, da se prošeta i to je bit tržnice, a zatvoreni prostor podsjeća na trgovačke centre i to se ne sviđa niti nama, a niti kupcima. Nešto dalje na štandu se bijelio domaći češnjak, uz kupus, krumpir, mladi luk i jaja. Hladno je vrijeme, pa prodavačica kaže najbolje ide bijeli luk i kupus. Kupus i bijeli luk uglavnom ide. A ovo sve je slabo. Slabo, da. I malo je ljudi, očito je hladno. Iako je na zatvorenom dijelu tržnice iznajmila klupu, ne misli seliti unutra. Imam klupu, ali ne mislim. Ne. Već nema nikog. I ovi sa sirom se žale da nema kupaca, da je manje nego tamo. I onako ljudi manje kupuju. Od jutros je prodala pristojnu količinu samo bijelog luka. Med samo jedan. Mi kažu da u trgovini je puno jeftinije. Uvoznije, kad par žena mi je bilo, oni kažu ja idem u trgovinu, tamo je jeftinije. Ako već kupci štede primjerice na domaćem medu, ako ko kažu neki prodavači, građani kao da su se odučili od tradicionalnog kiseljenja kupusa, provjerili smo i kakva je situacija sa povrćem za domaću juhu. Mrkva, peršun i celer privlačili su bojama i svježinom. Ružica Blažević na tržnici prodaje 20 godina. Situacija je zadnjih godina loša. Kupaca je sve manje. Premalo ljudi, znači definitivno manja posjećenost i male obitelji. Prije se, kaže, sve kupovalo na kile, a sada se sve kupuje na kapaljku. Dvije mrkvice, par krastavaca, jedan kupus i vezica peršina. Centri uzmu svoje zbog radnog vremena, kako ljudi rade. Znači mi ovdje srijedom imamo samo naše umirovljenike. Evo vidite i sami prosjek. Jel? Mislim, moraju se malo i mladi potruditi da to sve nešto funkcionira. Bila kiša ili snijeg, umirovljenici od tržnice ne odustaju. Cijena više manje. Mislim, ja ono što hoću kupiti, to kupim bez obzira. A volim više na tržnici nego u centru. Shopping centrima. Na tržnici mjesečno potroši od 20 do 30 eura, a kupuje uglavnom povrće. Kupus, karfiol, brokulu, kelj. Zavisi šta kuham kod kuće. Evo sad tražim jednu brokulu, volim juhete, guste, eto tako. Dodaje i kako zatvoreni dio tržnice još nije posjetila. Možda će na proljeće, kaže. Zato smo se onamo zaputili mi, kako bismo provjerili je li baš tako loša posjeta kupaca kako prodavači tvrde. Iako je unutra bilo toplo, klupe su zjapile prazne. Tek na kraju prodavači sira, koji su tamo premješteni. Kupaca za na prste nabrojati. To je nama jako loše. Tamo smo mi prodavali i u jednoj prostoriji i drugoj, a ovdje nema. Nas niko tu ne vidi. Nitko. Samo ko dođe unutra, dođu do ove zgrade, vrate se natrag i to je to. Pa eto vidite, sičel, id kući. A subota danas. Što bi trebalo da se sve prodade. Sreda nije nikakva. Koliko donesem, toliko vratim sa sredom. Ajde subotom da nešto. Ali evo, ništa. Fini, friški. Juče je pravila podljevani, friški, ne more biti bolji. Jedan se proda, dva stoji. Što se ne proda, otkrivaju sirari, bacaju pred svinje. No oni koji sir vole ipak nađu put do svojih proizvođača. Redovito zađu u ovaj zatvoreni dio. Da, kad uspijem, kad ne radim, dođem redom sir. Ako ga bude kad dođem, pošto dođemo malo kasnije, jer se mlada dama uvijek dugo spremi. Tako da eto, ako još ima sira, onda kupimo sir. Njemu je ovaj zatvoreni koncept tržnice, posebice kada je u pitanju prodaja sira, dobar, jer ovaj prostor je veći od onih kućica gdje se prije kupovalo. Dodao je i kako bi rado na štandovima kupio i druge stvari, pa se nada da će taj koncept tržnice ipak zaživjeti i u Vinkovcima. I bilo je ovo sve u dnevniku. Prije odjave podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Međunarodni je dan borbe protiv nasilja nad ženama. Ovim povodom predsjednik vlade Andrej Plenković objavio je da vlada Republike Hrvatske izmjenama niza zakona osnažuje položaj žrtve nasilja, podiže kazne za počinitelje i uvodi kazneno djelo femicida. Slavonski svinjogojci i ratari predvođeni stožerom za obranu hrvatskog sela i sindikata zaposlenih u poljoprivredi Slavonije Baranje već četvrti dan blokiraju granične prijelaze. Za sutra najavljuju još veći broj prosvjednika, ali i podršku ljudi iz Zagreba, kao i otvaranje novih punktova.
Iz sektora poljoprivrede ne dolaze dobre vijesti, ali dolaze iz gospodarstva i to Vinkovačkog, čime se gradska uprava pohvalila u priopćenju za javnost. Kako su naveli, Vinkovačko gospodarstvo u posljednjih 6 godina bilježi snažan rast s rekordnim ostvarenjima u 2021. i 2022. godini. U tijeku je novembar, mjesec zaštite zdravlja muškaraca, a obilježava se i u Vinkovcima, gdje je po prvi puta održana humanitarna akcija Bradata aukcija, pokrenuta u Splitu. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti uz želju da ugodno provedete ostatak subotnje večeri. Od ekipe informativne redakcije do sutra. Doviđenja.